Čuli smo neki dan od Krunoslava Capaka da je oko 50% zdravstvenih djelatnika spremno na cijepljenje. Kako vi to objašnjavate? Čemu ta skepsa među vašim kolegama? A ne znam, pa uobičajeno je da ljudi budu skeptični prema novim stvarima. Evo sad nam je cjepivo praktički na vratima. Zna li se sada koliko će nas štititi? Koliko dugo ćemo imati imunitet nakon cijepljenja? Ne zna se. Ne zna se niti koliko smo zaštićeni nakon preboljevanja, ne znamo niti koliko ćemo biti zaštićeni nakon cijepljenja. Evo, budući da se svi trebamo cijepiti u 2 faze i da je cjepivo potpuno zapravo štiti tek nakon 28 dana. Kako se trebaju ponašati ljudi koji prime prvu dozu? Što trebaju u međuvremenu raditi? Jer mogu normalno nastaviti živjeti ili mogu se riješiti maski ili suprotno biti u karanteni? Ne, nema razloga da budu u karanteni zato što se cijepili normalno mogu nastaviti živjeti. Ne mogu se, nažalost, riješiti maski. Ne mogu se niti nakon druge doze, nažalost, riješiti maske. Jer koliko sam vidio, klinička ispitivanja cjepiva se pokazala učinkovito, odnosno djelotvornost cjepiva u sprečavanju bolesti. Znači, pozitivnog nalaza i bolesti. Nisam vidio da postoji dokaz da sprečava da netko bude kratkotrajno inficiran bez simptoma ili kao samo da kratkotrajno nosi na sluznici virus pa da prenosi dalje. I oni koji jesu zaštićeni cjepivom, ne zna se da li mogu možda prenositi sa jedne osobe na treću bez da razviju bolest. A druga stvar je što nijedno cjepivo nije 100% zaštitno. Uvijek postoji mali posto ljudi koji neće biti zaštićen, a ne znamo ko nije zaštićen. Kad cijepimo 100 ljudi, oni 5 koji nisu, ne znamo koji su, tako da će trebati ljudi nositi maske i nakon cijepljenja.